Ja sam Franjo Gajoniček. Trebao sam biti ubijen u logoru Auschwitz, ali je fra Maximilian Kolbe umjesto mene otišao u smrt. U boj ti vodi me. Živimo, ne znamo što s nama biti će, a koji smo ti vodi nas. Zdravo Marijo, majko moja, moja gospod. Jedan je pobjegao, desetorim za umiru. Moja djeco, samo hrabro, bezgrešna brižno. Darovao je život za moj život.